Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Na početku VTV Dnevnika iz emisije izdvajamo. Uskoro dugo očekivana rekonstrukcija i dogradnja Ivanečke osnovne škole. Počinje izgradnja prve zgrade novog POS kvarta u Varaždinu. Sve je spremno za jubilarno 60. Porciunkulovo. U maloj dvorani Županijske palače potpisan je ugovor za radove na rekonstrukciji i dogradnji osnovne škole u Ivancu. Radovi na projektu na koji se u Ivancu čeka već 20 godina počinju krajem kolovoza. Ivanečka osnovna škola jedna je od najvećih u Varaždinskoj županiji, a za svoj 185. rođendan dobila je dugo očekivani poklon. Osnovna škola Ivana Kukuljevića Sakcinskog u Ivancu uskoro kreće s projektom dogradnje i rekonstrukcije kojim će se riješiti problem jednosmjenske nastave. Ivanečka osnovna škola je škola sa 625 učenika, 625 učenika koji će pohađati školu u smjeni. Učenici će time dobiti još kvalitetniju, još bolju obrazovanje, a pogotovo velike benefite će dobiti za svoju izvannastavne, izvanškolske aktivnosti. Ja koristim priliku da zahvalim svima koji su sudjelovali u realizaciji ovog projekta, našem resornom ministarstvu znanosti i obrazovanja sporta, našoj županiji Varaždinskoj, našem županu Anđelku Strčaku. Posebice zahvaljujem Županijskom upravnom odjelu za prosvjetu, kulturu i sport na čelu s pročelnikom Miroslavom Huđikom, čiji je doprinos realizaciji ovog projekta ogroman, nemjerljiv. Veselimo se početku radova, veselimo se jednoj sjeni, još jedan put veliko hvala svima. Zadovoljstvo ovim projektom izrazio je i gradonačelnik Ivanca Milorad Batinić. Drago mi je da je županija na čelu sa županom da su krenuli, da su iskoristili ovaj fond europska sredstva i da će konačno građani grada Ivanca, prvenstveno učenici, jednako tako i kompletno profesori i stručni kadar, imati jedno kvalitetnije okružje i kvalitetnije pretpostavke za rast i razvoj u obrazovanju. Isto tako, ono što sam bio uvodno spomenuo, znači u Ivanec bilježi doseljavanje, tako da vjerujem da je projektanti dobro dimenzionirani i učionice i kvalitetu i znači ovaj dio laboratorija što će se graditi u sklopu toga, jer velim, kad imate rast i demografske trendove kvalitetne, znači moramo razmišljati o budućnosti. S radovima se planira početi prije početka školske godine kako bi se učenicima i nastavnom osoblju omogućili što bolji uvjeti tijekom izvođenja radova. Temeljem ugovora koji smo upravo potpisali, 18 mjeseci, mi planiramo radove započeti unutar 3 tjedna, znači krajem 8. mjeseca, prije nego djeca dođu u školu, da se organizira gradilište, da to onda više ne smeta za funkcioniranje škole, i računamo da bi pripremili dograđenu školu, rekonstruiranu školu za novu školsku godinu 2025. Znači to je kraj 8. mjeseca 2025. Vrijednost potpisanog ugovora za dogradnju i rekonstrukciju škole u Ivancu iznosi više od 3 milijuna eura. Župan Stričak ističe kako je ovo još jedan korak prema uvođenju jednosmjenske nastave u sve škole u Varaždinskoj županiji. Naime, trebamo dograditi još 3 škole. Prva je na redu za dogradnju osnovna škola u Ivancu, potom slijedi dogradnja područnih škola u Novoj Vesi i Strmcu, i tada ćemo imati uvjete da svi naši osnovnoškolci pohađaju jednosmjensku nastavu. Znači, iduće školske godine, 25. na 26. očekujemo da ćemo to realizirati. O tome se pričalo nekih 20 godina, ovo je prvi korak prema tome. Potpisivanju ugovora prisustvovali su zamjenica župana Silvija Zagorec, predsjednik gradskog vijeća grada Ivanca Zdenko Đuras, zamjenik gradonačelnika grada Ivanca Marko Friščić, pročelnik upravnog odjela za prosvjetu, kulturu i sport Varaždinske županije Miroslav Huđek, kao i članovi školskog odbora osnovne škole Ivanec. U salonu gradske vijećnice potpisani su ugovori za početak izgradnje novog POS kvarta u Varaždinu. Potpisani su ugovori za izgradnju ulice i nove zgrade. U Varaždinu uskoro počinje izgradnja novog POS kvarta. U salonu gradske vijećnice gradonačelnik Neven Bosilj najprije je potpisao ugovor s predstavnikom tvrtke Kolas Hrvatska za izvođenje radova na izgradnji nastavka ulice Ivana Nepomuka Petrovića, u kojoj će se sagraditi novi POS stanovi. Uz to, ravnatelj javne ustanove Gradski stanovi Roman Veršić potpisao je ugovor za izgradnju prve zgrade.
Svečano smo potpisali dva ugovora i pokrenuli smo izgradnju jednog novog kvarta sa ciljem priuštivog stanovanja našim sugrađanima. Svjedoci ste da sam nedavno i rekao da smo dobili preko 850 prijava na natječaj za postanogradnju. One se još uvijek obrađuju. Imat ćemo negdje krajem kolovoza, za početkom rujna konačnu rang listu i stoga smo sad potpisali dva ugovora. Ugovor sa Kolasom za izgradnju prometnice Ivana Nepomuka Petrovića i sa zajednicom ponuditelja su gradski stanovi potpisali ugovor, dakle ZTB gradnja i Euro Monsan za izgradnju prve zgrade od 30 stanova. Počelo je projektiranje druge i treće zgrade, a Bosilj ističe kako će grad nastaviti provoditi ovaj model priuštivog stanovanja. Ciklički će se kroz 2,5-3 godine izgraditi kompletno naselje na toj lokaciji sa 180 stanova, a također paralelno pripremamo i drugu lokaciju i čekamo da vlada donese određene konkretne mjere. Znači ovdje idemo sa postanogradnjom, a moramo vidjeti da li će se konačno i državna razina uključiti, da mi radimo s lokalne razine što možemo. Imamo lokaciju Koblencova koju pripremamo, ali čekamo da saznamo pravila igre, tako da ćemo sigurno nastaviti sa ovim projektom priuštivog stanovanja. Da li će to biti POS model ili će država stati iza određenog drugog modela, to ćemo vidjeti. Zamjenik gradonačelnika i saborski zastupnik Miroslav Marković naglašava kako je ovaj projekt uz mnoge druge koje grad provodi kako bi omogućio što povoljnije stanovanje izuzetno bitan za provođenje politike zadržavanja mladih u Varaždinu i Hrvatskoj. Ja sam kao saborski zastupnik odmah na predstavljanju nove vlade, treće vlade premijera Andreja Plenkovića, upravo premijera i pitao što se misli poduzeti vezano za ne samo za izgradnju postanova. Znači govorimo o ostanku mladih u Republici Hrvatskoj koji zbog i korupcije, zbog nemogućnosti napredovanja, zapošljavanja, ali i pogotovo priuštivog stanovanja jednostavno odlaze iz Hrvatske u potrazi za boljom budućnošću negdje vani. Postoje modeli od Austrije, postoje modeli oporbenih stranaka koje su dale gotove modele i ja bih jednostavno apelirao na vladu i tražim od vlade da se to maksimalno brza, a mi ćemo sigurno biti ti koji ćemo kroz Sabor sa lokalne razine, znamo što trebamo napraviti, moramo i sa zakonodavne razine to isto napraviti, znači da se to konačno počne rješavati jer naši mladi i naše obitelji nemaju više vremena čekati. Rok za izgradnju prve zgrade novog POS kvarta u nastavku ulice Ivana Nepomuka Petrovića je 12 mjeseci. Zgrada ima podzemnu garažu, tako da ne bude sve okolo parkirna mjesta, nego bude dosta zelenila. Vani će biti nekih 18 parkirališnih mjesta, dok će u garaži biti 27, znači zadovoljit će se onaj normativ 1,5 parkirno mjesto po stanu. Zgrada će imati podno grijanje sa dizalicama topline, imat će sustave zaštite od požara, najmodernije vatrodojave, što prijašnje zgrade nisu imale, nije bilo niti zakonske obaveze, sad to postoji. Jedno parkirno mjesto bit će punionica i tako, znači bit će sve ono najmodernije što po zakonu mora biti. Vrijednost projekta iznosi nešto manje od 4 milijuna eura. Prva zgrada bi trebala biti gotova do kraja iduće godine, a za drugu i treću radi se projektiranje, te bi se do kraja ove godine trebale dobiti građevinske dozvole. Sutra u Čakovcu počinje 60. porcijunkolovo. Što nas sve očekuje do 5. kolovoza, doznat ćemo od našeg gosta, direktora turističke zajednice grada Čakovca, Filipa Horvata. Lijep pozdrav, dobrodošli u Dnevnik. Hvala lijepa, pozdrav svim gledateljima. Pa evo za početak, velik posao je već iza vas. Puno je posla oko organizacije ovako opsežnog događanja koje će se odvijati na 5 zona uz pregršt događanja. Je li sve spremno za sutra? Nije još sve spremno, ali se priprema punom parom. Imamo danas takozvani nulti dan, tako da ako neko hoće iz Varaždina potegnuti, odnosno iz okolice potegnuti za Čakovec, može doći vidjeti nešto, bit će već nešto će raditi, Luna Park sigurno radi. Ali da, opsežna je priprema, puno smo se trudili noviteta uvesti ove godine, od kojih naravno treba spomenuti i ne smijemo zaobići Doba Zrinskih, to je nova zona koja je vezana uz sam dvorac, gdje će biti povijesni prikaz života u ono doba i proštenja u ono doba od raznih i igrokaza, ali i kostima i nekakvih viteških igara, sokolarenja. Dakle, to je bilo rađeno u suradnji sa našim najkvalitetnijim povijesno-kulturnim producentom kojeg imamo u Hrvatskoj, Renato Labazan. I evo, velika nam je sreća da smo uspjeli to ove godine
Time zapravo nastavljate dobru suradnju s njim. Pa tako je. Mi smo u stvari, i Porciunkulovo je godinama bilo surađivalo i sa udrugom Anno Domini, ali i sa turističkom zajednicom Koprivnice, ali evo ovaj puta on dolazi u ulozi producenta i zaista smo sretni što smo uspjeli to postići. I kako će sve to izgledati, sajmo Doba Zrinske? Pa jako je to teško sad predvidjeti s obzirom biće da... Biće atraktivno sigurno. Biće atraktivno sigurno, ali teško je predvidjeti jer prvi put radimo to ove godine i dosta je tehničkih izazova bilo od toga gdje će konji pit vodu, gdje će se oni hladiti, gdje će biti šatori tih svih izvođača koji će kampirati u podno bedema. Dakle, u svakom slučaju atraktivan prizor. Biće za posjetitelje jako puno zanimljivoga od gastro ponude, picek s mlincima, od ojak se okreće, dakle, razno razne delicije načina kuhanja, kak je bilo to u ono doba. Tako da, evo, pozivamo sve posjetitelje da obavezno ne zaobiđu zonu Doba Zrinski. Okosnica je naravno Blagdan Gospod Anđela ili Porciunkule koja se slavi 2. kolovoza, ali vjerski dio manifestacije već je počeo, vjerska događanja se već odvijaju. Tako je, trodnevnica uoči samog Blagdana Gospod Anđela je već počeo jučer. Ima jako puno zanimljivog programa, od vjerskih naravno, od tih klasičnih ispovjedi, odnosno misa koje budu za određene stvari. Ima i glazbenog programa, i igrokaza, i razno raznih nekakvih akcija koje su unutar programa same crkve, ali više od toga, o tome imate na stranicama visitčakovec.hr. Pa evo, rekli smo 5 zona. Kakav će biti program ove godine? Pa, koliko događanja? Da. Zone su u stvari podijeljene po vrsti programa. Dakle, park zona je namijenjena za roditelje s djecom, gdje ima, znači, od napohanaca, ziplina, razno raznih radionica tokom dana do glazbenog programa koji je adekvatan i za djecu, ali i za odrasle. Tu nam je zona tradicije koja u stvari prikazuje nekakvu kulturnu baštinu Međimurja od međimurskih napjeva, kudova, razno raznih izvođača. Ali tu nam prvi puta ove godine dolaze u goste i jedan gospel zbor iz Londona. Smatramo da je to adekvatno s obzirom da je to na Bini ispred crkve, da malo dobimo i taj međunarodni štih. Tu nam je urbana zona. U urbanoj zoni, naravno, ona sama za sebe kaže, od DJ-eva do izvođača kao što su Kanđija, Blue Vinyl, Generator iz Slovenije, Techno Vikings iz Pule, tu su Daliborovo granje, naš lokalni band jedan. Dakle, ima jako puno sadržaja koji su diljem grada raspoređeni i naravno tu je još usto sve skupa i ponuda ugostitelja koji svaki na nekakvoj svojoj bini organizira razne sadržaje. A oni glavni koncerti su na prošlogodišnjoj lokaciji koja se pokazala zapravo kao pun pogodak. Tako je. Prošlogodišnja lokacija koja je bila u stvari iz jezera preseljena uz stadion, nogometni stadion, se pokazala jako dobra. M zbog parkinga i zbog jednostavnosti količine ljudi koje treba prihvatiti ta zona, do tehničkih mogućnosti kao što su struja, kao što su nekakvi prilazni putevi za kamione, za tehniku i to. Tako da, evo, veselimo se što smo i ove godine uspjeli to ostaviti na toj lokaciji. Koncert je i dalje besplatni. Koncert je dalje besplatan. Imamo 5 koncerata, 5 je dana. Dakle, veliku binu otvara A strana. To će biti zaista spektakl u duhu onoga kao što smo gledali na televiziji. Nakon toga ide Vesna Pisarović. U subotu nam je Halid Bešlić. U nedjelju Jole, a u ponedjeljak Crvena jabuka. A što se tiče onog uličnog programa, što nas sve očekuje ove godine? Biće tu i cirkusa uličnih svirača? Biće. Dakle, uličnog programa ima jako puno od handpanista, razno raznih performera, žonglera, baš i tih cirkuskih nekakvih performansa. Biće šetača u povijesnim nošnjama. Biće, evo, stvarno najrazličitijih sadržaja tokom cijelog dana. Treba samo doći i uživati. A što se tiče samog sajma, kakva je situacija s izlagačima ove godine? Koliko će ih biti? Što će sve posjetitelji moći doživjeti i okusiti? Da, mi imamo službeno prijavljeno preko 200 izlagača. Naravno, to sve treba negdje smjestiti. Međutim, jako je teško sad procijeniti jer još prije nego samo počne, znaju ljudi otkazati, znaju se još prijaviti u zadnji čas neki. Tako da u ovom trenutku je teško reći, ali ima, ove godine smo primijetili jako puno više gastro ponude, dakle, male one prikolice razno razne sa
bit će i pizza kateva, bit će falafla, bit će razno raznih ponuda kojih do sad nije bilo. Tako da evo, veselimo se što su svi ti izlagači prepoznali Porciunkulovo kao interesantno mjesto gdje se treba doći pokazati. Rekli ste već i ove godine jako bogata i gastronomska ponuda za svakoga po nešto, stvarno. Pa evo, uz tu doba zrinskih zonu, zonu doba zrinskih, to je ta povijesna zona, tu će se i okretat piletina na onim, ono, na žaru, pa se može kupiti četvrt pileta s mlincima kao nekakav specijalitet Međimurja, bit će od dojka, bit će, evo, baš najrazličitijih delicija, ali tu su se uz to sve skupa i naši ugostitelji koji tokom cijele godine rade u Čakovcu isto potrudili posebne menije izraditi i zato smo mi pripremili nešto što se zove gastroruta kao jedan putokaz što bi sve bilo interesantno probati u Čakovcu, tako da evo, potražite sve informacije na vizičakovec.hr. Kako nas vrijeme očekuje za vrijeme Porciunkulova, što u slučaju lošeg vremena? Pa da, evo, mi svake godine statistika je pokazala da barem jedan dan mora biti kiša. Ove godine se najavljuje kiša u večer s petka na subotu, ali s obzirom da je vrijeme kod nas vrlo promjenjivo, jako je teško predvidjeti, to možda će u stvari biti oluja, a možda neće biti ništa. Tako da, evo, veselimo se iznenađenju koje nas čeka za Porciunkulovo i nadamo se naravno lijepom vremenu. Detaljan program svi posjetitelji mogu pratiti i na društvenim mrežama, ali i na novoj platformi Visit Čakovec. Tako je, Visit Čakovec.hr je nova platforma koju razvijamo sa ciljem da bismo brand Čakovec Weekend, na kojem radimo unatrag godinu dana, u stvari plasirali adekvatne informacije i kompletne informacije svega što se zbiva u okolici grada Čakovca. Tako da ako vas zanima što ima sljedeći vikend u Čakovcu, slobodno pogledate na vizičakovec.hr. Hvala vam lijepa na gostovanju u našem dnevniku. Hvala i vama. Za vrijeme trajanja Porciunkulova vrijedit će privremena prometna regulacija. Potpisan je ugovor o izvođenju radova na izgradnji rekreacijskog centra Lančić-Knapić. Više doznajte u bloku kratkih vijesti. Nakon provedenog postupka javne nabave, gradonačelnik grada Ivanca Milorad Batinić i direktor tvrtke TTG DOO iz Višnjice Tomos Grebec potpisali su ugovor o izvođenju radova na izgradnji rekreacijskog centra Lančić-Knapić. Ugovorena vrijednost radova je oko 636 tisuća eura s PDV-om. Investiciju će grad Ivanec dijelom financirati bespovratnim sredstvima Ministarstva turizma i sporta, a riječ je o 228 tisuća i 600 eura, a koja su gradu Ivancu odobrena na temelju uspješno aplicirane prijave na javni poziv za iskaz interesa za sufinanciranje izgradnje, obnove, održavanja, opremanja i rekonstrukcije sportskih građevina u 2024. godini. Preostali iznos osiguran je u proračunu grada Ivanca. U sklopu izgradnje rekreacijskog centra Lančić-Knapić gradit će se igralište za odbojku na pijesku, bočalište, dječje igralište na travi, pješačka staza, biciklistička staza, nastrešnica za druženja u sklopu koje će biti sanitarni čvorovi i prostor za odlaganje rekvizita i alata, zatim postavit će se i elementi zelene urbane obnove, a slijedi postavljanje instalacija i krajobrazno uređenje. Projektom je predviđeno i odmuljivanje Matišićevog bajera i njegovo uređenje za sportsko-rekreativni ribolov, a to je ujedno i prva faza ugovorenih radova koji bi trebali početi kroz nekoliko tjedana. Podsjetimo, ulaganja u ovaj centar dugogodišnje su investicija grada Ivanca, a do sada su riješeni vodovod i odvodnja, izgrađena su parkirališta, a uz igralište je postavljena i led rasvjeta. Sva dosadašnja ulaganja vrijedna 291 tisuću eura u cijelosti je financirao grad Ivanec. Završetak ugovorenih radova planiran je za ožujak 2025. godine. Ogranak Matice Hrvatske u Varaždinu i Gradska knjižnica i čitaonica Metalo Žegović raspisali su natječaj za književnu nagradu Zvonko Milković. Nagrada se dodjeljuje za najbolju izvornu knjigu pjesama hrvatskog autora s izrazito intimističkom ili zavičajnom tematikom. U konkurenciju ulaze zbirke pisane bilo kojim idiomom hrvatskoga jezika. Natjecati se mogu nakladnici ili autori s prvim izdanjima pjesničkih zbirki koje su objavljene u razdoblju između 1. listopada 2023. i 1. listopada 2024. godine. Izbor dobitnika izvršit će tročlano stručno povjerenstvo. Nagrada se sastoji od diplome i novčanog iznosa od 700 eura,
koji će se novom laureatu uručiti u svečano obilježavanje rođendana pjesnika Zvonka Milkovića u mjesecu Hrvatske knjige 24. listopada 2024. godine u Varaždinu. Natječaj je otvoren do 1. listopada. Nagrada je utemeljena 2019. godine u čast varaždinskog književnika Zvonka Milkovića. Tijekom manifestacije Porcionkulovo 2024. koja se održava od četvrtka 1. do ponedjeljka 5. kolovoza, na snazi je posebna regulacija prometa u gradu Čakovcu. Tako će u subotu 3. kolovoza za vrijeme međunarodnog oldtimer susreta od 7 do 12 sati biti zatvoren desni prometni trak na trgu Eugena Kvaternika i parkiralište u parku Rudolfa Kropeka. Ujedno će se svih 5 dana održavanja manifestacije od 18 do 3 sata zatvoriti dio Zrinsko-Frankopanske ulice i dio Športske ulice. Mole se građani na razumijevanje te se pozivaju na poštivanje privremene regulacije prometa. Općina Petrijanec dobila je 29.000 eura na javnom pozivu za sufinanciranje provedbe edukativnih, kulturnih i sportskih aktivnosti djece predškolske dobi i djece od 1. do 4. razreda osnovne škole. Općina Petrijanec je na poziv prijavila projekt aktivnosti robotike u dječjem vrtiću Bambi Petrijanec i osnovnoj školi Petrijanec, koji će se provoditi u školskoj godini 2024. i 2025. Ovaj projekt ima za cilj unaprijediti intelektualni razvoj naših najmlađih kroz zanimljive i edukativne aktivnosti. S potporom koju smo primili, moći ćemo nabaviti opremu robotičke setove te angažirati stručnjake koji će djeci omogućiti stjecanje novih vještina kroz igru i interaktivno učenje. Aktivnosti će pomoći djeci razviti motoričke sposobnosti, timski duh i zdrav način života, dok će radionice robotike poticati njihovu kreativnost, logičko razmišljanje i osnovna znanja o tehnologiji. Zahvaljujem se Ministarstvu demografije i useljeništva što je prepoznalo vrijednost ovog projekta i ponovno 3. ugovorom i odobrenim sredstvima samo ove godine, 1. ugovor za igrališta na javnim površinama, 2. za igralište i ogradu nadograđenog dječjeg vrtića, za sufinanciranje preko Središnjeg državnog ureda za demografiju i mlade, odobrilo još jedan u nizu projekata, rekao je načelnik općine Petrijanec Željko Posavec. 2022. godine odgojiteljice iz dječjeg vrtića Bambi, podružnica Petrijanec, su u svibnju i lipnju u vrtiću imale prilike prisustvovati STEM edukacijama, te su tako dobile znanja i materijale koji su im pomogli u radu s djecom. Bilo je to sve za danas. Nakon dnevnika pogledajte emisiju iz naših središta. Gost je načelnik općine Ljubeščica Nenad Horvatić. Hvala vam na pozornosti i doviđenja do sutra u isto vrijeme.